Evo, mi se možemo početi lagano. Dobar dan, dobrodošli. Ja sam Ana Nahod-Ohnjes, ja ću vam prezentirati danas Agenciju za mobilnost i programe Europske unije. Budući da mi provodimo zaista velik broj programa, različitih inicijativa i mreža, malo je tehnički nemoguće apsolutno sve uključiti u prezentaciju, pa sam se ja probala više fokusirati na stvarno mogućnosti za mobilnost pojedinaca, znači onaj cijeli dio međunarodne suradnje smo ostavili za neku drugu prezentaciju, nego više da damo nekakav presjek mogućnosti za mobilnost po svim programima koje provodimo i najveći naglasak u principu sam stavila upravo na te razne mreže i inicijative koje djeluju kao potporni sustav svim programima koje provodimo i koje u stvari onda nude konkretne informacije, savjetovanje, pomoć građanima i institucijama koje provode te projekte u konačnici. Kratko samo za početak, jasno par riječi o samoj agenciji, čisto da vam dam nekakav kontekst tko smo i što smo i zašto to radimo što radimo. Znači, osnovani smo još 2007. godine, znači sad već imamo popriličan staž u europskim programima i projektima. Područje rada nam je obrazovanje, mladi i znanost, znači na ta tri sektora smo fokusirani. I nekakva glavna svrha, ono što je u stvari najvećim dijelom opisano u našoj viziji i misiji, neću vam je čitati, mislim da i dobro znate čime se bavimo, ali ona glavna svrha je nekako unapređivanje sustava internacionalizacijom, što znači pružanje mogućnosti za mobilnost za pojedince i pružanje mogućnosti međunarodne suradnje za različite obrazovne, odgojno-obrazovne institucije, organizacije i sl. Imamo dva ministarstva koje su nadležna za nas, znači Ministarstvo znanosti, obrazovanja i sporta za ovaj dio o obrazovanju i znanosti i Ministarstvo socijalne politike i mladih za dio u području mladih. 2010. godine smo akreditirani od strane Europske komisije za provedbu prethodnih programa za cjeloživotno učenje i mladi na djelu, koje možda poznajete, koji su se provodili do 2013. godine, a od 2011. godine potpuno ravnopravno sudjelujemo u svim programima, isto kao i sve članice Europske unije, znači i dobre 2,5 godine prije nego što smo stupili u Europsku uniju. I od 1. siječnja 2014. počeli su nam novi programi, Erasmus Plus i Obzor, gdje smo imenovani kao nacionalna agencija za te programe. Dakle, tri područja kojima se bavimo, nekako najveći jasno obrazovanje i osposobljavanje, mladi kao jedna zasebna cjelina te znanost. Unutar toga, kao što možete vidjeti, ima zaista velik broj programa. Onaj najveći, ono što vidite u pozadini, malo svjetlije, je Erasmus Plus program koji nudi mogućnosti za provedbu projekata u svim, kroz cijelu vertikalu obrazovanja, znači od predškolskog odgoja i obrazovanja, opće obrazovanje, strukovno obrazovanje, osposobljavanje, obrazovanje odraslih i visoko obrazovanje i jedan poseban sektor unutar programa Erasmus Plusa pripada području mladih. Uz to još imamo nekoliko programa u visokom obrazovanju, CEPUS i bilateralne stipendije, te u području znanosti, Obzor i Euraccess mreža. Dakle, Erasmus Plus kao najveći program Europske unije u području obrazovanja, osposobljavanja mladih i sporta po novome, nova aktivnost koju imamo, odnosi se na razdoblje od 2014. do 2020. godine i nudi zaista velik broj mogućnosti za učenike, studente, mlade, ali najvećim dijelom u principu za osoblje raznih odgojno-obrazovnih ustanova i organizacija koje mogu sudjelovati u programu. Ono što moram na početku svakako napomenuti, ja mislim da ću napomenuti još nekoliko puta kroz prezentaciju, agencija nije ta koja provodi mobilnosti. Znači, pojedinci se ne prijavljuju nama direktno, nego se prijavljuju svojim organizacijama koje onda se javljaju nama na natječaje. Biće vam jasnije, možda malo kasnije kad ću dalje pričati. Znači, agencija je ona koja raspisuje natječaj da se institucije mogu prijavljivati sa svojim projektima, a onda ti projekti uključuju razne mogućnosti za mobilnost. Pa tako, evo, sažela sam po svim sektorima obrazovanja različite mogućnosti za mobilnost osoblja, ali onda i za mobilnost onih osoba koje sudjeluju u stvari, koji su stvarni korisnici tih ustanova. Dakle, u području općeg obrazovanja imamo razne mogućnosti za mobilnost osoblja, što je nastavno osoblje, ali i ono nenastavno osoblje, znači i ravnatelji, školski pedagozi,
knjižničari i slično, svi oni mogu sudjelovati u programu mobilnosti. Što se tiče nastavnog dijela, jasno postoje aktivnosti podučavanja u inozemstvu, znači da mogu odlaziti od 2 dana do 2 mjeseca u neke druge škole, u neke druge odgojne obrazovne ustanove, držati nastavu i različite vrste osposobljavanja osoblja, kažem opet nastavnog ili nenastavno. To su različiti tečajevi, seminari, prakse, odnosno nekakve stažiranja u vidu to se zove obično job shadowing, kod nas u partnerskim školama i institucijama. Različiti zajednički treninzi, znači ovo što sam prije govorila su uglavnom individualne odlasci u druge partnerske organizacije, ali postoje mogućnosti i zajedničkog grupnog posjeta drugim organizacijama. I postoje dugoročne mobilnosti, one su dakle od 2 mjeseca do godine dana gdje osoblje može provesti opet u drugoj partnerskoj organizaciji radi podučavanja, radi nekakvog jačanja suradnje između tih institucija. Što se tiče mobilnosti učenika, postoje mogućnosti opet kratkoročne i dugoročne mogućnosti, znači razmjene skupina učenika, recimo da jedna skupina učenika odlazi u drugu školu pa tamo provodi neko vrijeme, živi i radi sa lokalnim učenicima, jako zanimljivi projekti. Ili recimo nekakve kombinirane mobilnosti, znači koje uključuju i fizičku mobilnost, da stvarno netko odlazi u drugu školu, ali i da provode zajedničke projekte, takozvane virtualne projekte, odnosno putem jedne platforme koje ću vam upravo pokazati na sljedećem slajdu, gdje onda mogu zajednički raditi i različite zanimljive projekte između škola, znači učenici međusobno i slično. Postoji mogućnost također i dugoročne mobilnosti učenika od 14 godina nadalje, koji su upisane u jednoj od škola koje sudjeluju u tim partnerstvima. Ono što sam spomenula, znači i Twinning portal, znači to je taj portal gdje se odvijaju te virtualni projekti, virtualne suradnje, znači on je namijenjen za škole i vrtiće, odnosno za nastavno, nenastavno osoblje tih institucija. To je jedna besplatna platforma na kojoj se svaka institucija, odnosno svaka osoba može prijaviti i tako sudjelovati u dijeljenju sadržaja, u komunikaciji sa kolegama iz cijele Europe. Postoji mogućnosti za stručno usavršavanje kroz samu platformu, različite seminare, tečajeve koje možete pratiti. On je jako zanimljiv, ima velik broj projekata, otprilike ovako izgleda, znači dosta onako interaktivno i zabavno i to nam je stvarno jedan najposjećeniji portal koji postoji u Europi što se tiče nekakve međunarodne suradnje. Vrlo slične mogućnosti u principu postoje i u strukovnom obrazovanju, znači isti je nekakav koncept mobilnosti osoblja i mobilnost učenika, samo je ovo namijenjeno konkretno za strukovne škole, znači za škole koje nude takve strukovne kvalifikacije. I tu je možda zgodno spomenuti ta mobilnost učenika u smislu da oni mogu čak i obavljati stručnu praksu, znači da mogu ili ići na mobilnost u drugu školu, ali čak i mogu otići znači, i na obavljati nekakvu stručnu praksu, jasno u onome čime se bave, u različitim tvrtkama koje mogu sudjelovati kao partneri u projektima. Vrlo slično opet za obrazovanje odraslih, znači ovo se odnosi na institucije koje se bave obrazovanjem odraslih, znači ne samo zato što ste odrasla osoba pa možete sudjelovati, nego moraju biti one osobe koje su uključene u rad takvih institucija, odnosno koji su korisnici tih institucija, ponovo kratkoročne ili dugoročne mobilnosti i ove kombinirane mobilnosti preko e-twinning portala, znači na vrlo sličan način. Još postoji i za obrazovanje odraslih takozvana e-pale platforma, znači vrlo slična ovom e-twinning platformi, samo je onda specijalizirana za obrazovanje odraslih, gdje opet možete naći velik broj različitih resursa, različitih tečajeva, osposobljavanja, nekakvih zajedničkih suradnji, partnerstva i slično. U području visokog obrazovanja, to je onaj dio koji je možda nekako i najpoznatiji, budući da je po njemu i Erasmus Plus i dobio ime, znači onaj Erasmus studentske mobilnosti, postoje jasno i u programu Erasmus Plus. Osim njih postoje također i nekakvi kombinirane mobilnosti kao i u svim drugim područjima obrazovanja. Postoje i intenzivni studijski programi koji su kratkotrajni, znači do 2 mjeseca, a dugotrajne, dugoročne mobilnosti, to je onaj klasični Erasmus, kako ga zovemo, znači mogućnost da studenti provedu u svrhu učenja ili u svrhu prakse od 3 do 12 mjeseci na nekom drugom sveučilištu u Europi, a
ponekad i van Europe. Također za osobe koje rade u visokim učilištima postoje mogućnosti za njihovu mobilnost, također da odlaze podučavati, znači kao profesori da odlaze na druga visoka sveučilišta, ali i da se oni sami usavršavaju u području koje rade. Nekoliko više samo informacija za studente, budući da je to obično najčešća tema kojom se bavimo, odnosno najviše upita imamo za studente. Tu moram ponovo naglasiti, nismo konkretno mi, agencija nije nadležna za odabir studenata koji će ići, nego mi dodjeljujemo financijska sredstva sveučilištima, odnosno visokim učilištima koje se jave na natječaj, a koje onda dalje provode selekciju studenata koji će ići na mobilnosti i oni onda dalje i savjetuju i odrađuju cijeli dio, financijsko-administrativni dio. I na svakom takvom učilištu postoje Erasmus koordinatori, znači to je obično ured za međunarodnu suradnju ili neka osoba koja je baš određena da bude Erasmus koordinator, kojem se onda svi studenti trebaju javiti radi realizacije studija. Postoji, kao što sam rekla, znači studentska mobilnost u svrhu studija i u svrhu stručne prakse. Ovaj dio vezano na stručnu praksu je dosta zanimljiv. Postoje dva portala, znači portal Praxis i portal Erasmus Intern, gdje i poduzeća mogu objavljivati pozicije za studente da im dođu na praksu, ali i studenti mogu sami kreirati svoje profile, pa tako da budu vidljivi onda poduzećima koje bi ih eventualno uzele na praksu. Sve nekakve prava i obaveze Erasmus studenta opisani su u Erasmus Student Charteru, što je nekakav temeljan dokument koji studenti stvarno trebaju pogledati prije nego što odlaze na mobilnost, tako da budu upoznati sa svim informacijama. Jako dobra stvar je, što se tiče Erasmus studenta, da postoji jedna mreža koju ne upravljamo mi tom mrežom, nego je onda osnovana kao studentska udruga, zove se Erasmus Student Network i postoji u principu, ona je vezana u svako sveučilište, svako visoko učilište koje postoji u Europi, postoji jedna takva mreža. I jako je zgodno, znači kad student dođe na mobilnost, recimo da dođe neko izvana u Hrvatsku ili hrvatski studenti odlaze negdje vani, imaju taj takozvani buddy sistem, znači da dobe jednog studenta lokalnog studenta koji studira na tom sveučilištu, koji mu onda pomaže oko svih nekih pitanja, kako se uključiti u društvo, gdje naći dalje informacije, gdje naći pomoć i slično. Znači jedna mreža studenata koji na volonterskoj bazi rade za druge studente koji su na mobilnostima. Tu sam pobrojala još i nekoliko drugih mogućnosti za studente, budući ove koji ne pripadaju u Erasmus+, ali nekako se tematski vežu na to. Znači, postoje dva programa koje provodimo, odnosno dvije vrste stipendija koje se nude studentima. To je prvo CEPUS, koji je srednjoeuropski program razmjene sveučilišta. Znači, on omogućuje mobilnost studenata unutar tih 16 država koje djeluju u mreži. To su države srednje i istočne Europe i tu se dodjeljuju stipendije različite kategorijama studenata ili za nekakav djelomičan studij, znači u trajanju 1 do 2 semestara, od 3 do 10 mjeseci ili kraći boravci u svrhu nekog istraživanja, izrade završnog rada, izrade doktorata i slično, a također se dodjeljuju stipendije i nastavnom osoblju, odnosno profesorima koji sudjeluju kako bi održavali nastavu ili kako bi mentorirali svoje studente ili slično. Što se tiče bilateralnog programa, to je program koji se odnosi na suradnju između Republike Hrvatske i drugih zemalja sa kojima je Hrvatska potpisala ugovor. To su međunarodni bilateralni ugovori o suradnji između sveučilišta i Hrvatska ima potpisane ugovore sa 30-ak zemalja. Znači, to je nekakav reciprocitet. Obično bude nekoliko studenata koji dolaze u Hrvatsku, istovremeno nekoliko naših studenata odlazi u te druge zemlje. Ima zaista različite zemlje od Kine nadalje, jako interesantno. Stipendije se tu dodjeljuju studentima na svim razinama studija, profesorima, istraživačima, znači i za nekakav djelomični ili cijeli diplomski doktorski studij, za postdoktorske studije istraživanja, kraće nekakve studijske istraživačke boravke i za ljetne jezične tečajeve. Kako bi svi ti naši studenti i naše osobe koje odlaze na različite vrste mobilnosti mogli to što su tamo naučili na najbolji način dalje i prezentirati i da im se te kvalifikacije da budu vidljive i priznate, postoji jedan set dokumenata koji služe da bi se predstavile ta znanja i vještine i kvalifikacije koje su stečene.
On se zove Europass, dakle sastoji se od 5 različitih dokumenata. Vjerojatno ste čuli onaj nepoznati Europass životopis. Znači ideja je da bude na neki uniformirani način prezentirano koje su sve znanja, vještine skupili u životu i radno iskustvo i slično. I on se najviše koristi zaista od svih ovih dokumenata, najviše ima napravljenih Europass životopisa. No i ovi drugi su jako zanimljivi, na primjer Europass jezična putovnica u kojoj možete opisati koje ste jezike do sad učili, znači temelji se na nekoj samoprocjeni, ali ćete opisati znači cijeli koje imate kompetencije u jezične, bilo da su govorne ili pisane ili slično. 2 vrste Europass dokumenata koji služe baš za dokazivanje stečenog znanja, znači Europass prilog svjedodžbi u strukovnom znanju i Europass dopunska isprava o studiju za studente bolonjskih studija. Te Europass mobilnost, možda nekako najfleksibilnija, najmlađa, najnovija, priča u kojoj se bilo koja vrsta mobilnosti u stvari može opisati. Znači ovo što ne spada u studij ili ne spada u nekako formalno obrazovanje, znači sve što smo negdje bili na nekakvim tečajima, seminarima ili slično, sve možemo opisati u dokumente Europass mobilnosti. Bitno je tu reći da naš Europass centar u Hrvatskoj nudi veliku pomoć svima oko ispunjavanja ovih dokumenata. Znači postoji Europass portal gdje možete kao prvo skinuti ove sve dokumente i popuniti ih, ali s druge strane i održavamo veliki broj radionica o pisanju životopisa, o pisanju molbi za zapošljavanje, i ispunjavanju ovih drugih svih dokumenata. Radimo i jezične radionice za djecu osnovnoškolskog uzrasta i različite seminare za osobe koje se bave, stvari profesionalno koje se bave savjetovanjem u području karijere i osobe koje rade sa mladima. Ako niste već vidjeli, svakako posjetite naš Europass portal. Postoji jasno i na hrvatskom jeziku i dokumenti svi se mogu preuzeti i na hrvatskom i na bilo kojem drugom jeziku, ovisno ako se zapošljavate, recimo tražite posao u Njemačkoj, onda jasno možete preuzeti obrazac i na njemačkom jeziku i imate zaista detaljne upute i pomoć oko toga kako na pravilan način ispuniti ove sve dokumente. Druga mreža koja je tu jako aktualna što se tiče ovog dijela karijere, traženja poslova i slično je naša Euroguidance mreža. Znači to je također mreža nacionalnih centara, znači ovako kako mi imamo u Hrvatskoj postoji u svakoj državi u Europi. Oni su centri za podršku profesionalnom usmjeravanju. Znači tu imamo 2 vrste korisnika. S jedne strane su osobe koje pružaju usluge profesionalnog osposobljavanja, odnosno savjetovanja, znači to su nekakvi školski savjetnici, pedagozi, psiholozi, ali osobe koje se bave karijernim savjetovanjem, na primjer u zavodima za zapošljavanje i slično. A i onda jasno i onda osobe kojima je potrebno takvo profesionalno osposobljavanje, znači bilo koji, da li su to učenici, studenti, osobe koje traže posao i slično, koji žele se osposobljavati u inozemstvu, oni isto također mogu dobiti informacije od našeg Euroguidance centra. Tu postoji velik broj aktivnosti, znači prvenstveno na one aktivnosti koje mi provodimo su baš za osobe koje se bave tim profesionalnim usmjeravanjem i njima se također omogućeno da odlaze na različite seminare, na različite usavršavanje u inozemstvo, da upoznaju kolege koje radi isti posao u drugim zemljama i slično. Organiziramo razne infodane, radionice, seminare, webinare i svašta kako bi pomogli tim osobama da što bolje rade svoj posao i usmjeravaju svoje korisnike na neke od različitih programa mobilnosti. Zadnje područje Erasmus Plus koje ću vam predstaviti je Erasmus Plus u području mladih. Znači tu nas spadaju sve osobe od 13 do 30 godina koje mogu, ne moraju biti u nekakvom sustavu obrazovanja, znači tu je apsolutno nebitno da li su studenti, da li su učenici ili bilo što. Ovo je program neformalnog obrazovanja, znači neko komplementaran ovom cijelom formalnom obrazovanju koje dobivaju kroz školsko obrazovanje, studiranje i slično. Tu su nam najpopularnije od kratkoročnih mobilnosti i razmjene mladih. Znači taj program omogućava mladima čak od 13 godina do 30 da provedu između 5 i 21 dana u nekoj drugoj državi, da se upoznaju sa svojim vršnjacima, da razgovaraju o nekakvim temama koje su im svima zanimljive i aktualne. Znači jedan program čisto razmjene, solidarnosti, tolerancije i slično. Ono što nam je sad jako aktualno je program volontiranja u inozemstvu, takozvana Europska volonterska služba.
Ako ste čuli možda za taj program, on ove godine slavi 20. rođendan, znači već 20 godina volonteri odlaze iz svoje matične zemlje u druge zemlje volontirati. Tu je program otvoren za mlade od 17 godina, ipak ovi mlađi ne možemo ih baš puštati da idu do godinu dana na neku drugu zemlju, ali od 17 godina mogu već volontirati. Bitno je tu napomenuti možda da su sve te organizacije u koje mladi odlaze akreditirane, znači da su ih nacionalne agencije, kao što mi provjeravamo organizacije u Hrvatskoj koje primaju strane volontere, tako su isto organizacije u koje naši mladi odlaze provjerene, akreditirane, certificirane, znači da mi stalno radimo provjere da li to stvarne organizacije, čime se one zaista bave, kakav imaju sustav podrške koji će pružiti tim mladima, znači da su oni stvarno sigurni i zaštićeni, tako da možemo reći da nema bojazni oko njihove sigurnosti kad odu na mobilnost. Dakle, mogu biti kratkoročna volontiranja, mogu biti dugoročna volontiranja od 2 do 12 mjeseci i najčešće mladi ako odlaze stvarno na 12 mjeseci u neku drugu državu. Što se tiče kratkoročnih mobilnosti, postoje mobilnosti još i za osobe koje rade sa mladima. To su oni takozvani youth workeri koje mi još nemamo nekakav službeni prijevod za njih, nego znači bilo ko radi u nekim organizacijama za mlade, ali i u nekakvim lokalnim javnim službama koje se bave mladima. Zato mogu biti čak i osobe koje u školama rade sa mladima, ali kroz ovaj nekakav neformalni dio obrazovanja. Postoje razni tečajevi, seminari na koje oni mogu odlaziti kratkoročno ili opet dugoročno do godinu dana mogu provesti u nekoj sličnoj organizaciji u inozemstvu. Tu ću vam samo za primjer dati ovu volontersku platformu koja je jako interesantna za mlade. Znači uvijek nas mladi pitaju, ok, ja bih išao volontirati, a gdje da uopće nađem informacije? Ovo je platforma na kojoj sam, kako sam spomenula, da su sve organizacije akreditirane. Te sve organizacije se nalaze na toj platformi, znači mogu se naći njihovi opisi, njihovi kontakti i onda svi mladi koji žele ići volontirati mogu jednostavno potražiti informacije, znači izabrati zemlju ili izabrati temu koju hoće, koliko dugo hoće biti, znači koji su nekakvi projekti otvoreni i vrlo jednostavno u stvari pronaći neku organizaciju u kojoj bi htjeli ići volontirati. I tu postoji veliki broj i raznih iskustava mladih koji su već bili na takvim projektima, pa se može neko iz prve ruke doznati informacije kako to izgleda u stvari volontirati u nekoj drugoj državi. U području mladih također imamo i potpornu inicijativu, odnosno mrežu, to je konkretno Eurodesk, znači to je mreža, to je besplatni servis, kao što je sve drugo besplatno, jasno, čime se mi bavimo, budući da smo javna služba, tako je ovo servis Europske komisije, ali služi konkretno za informiranje mladih. Znači to je mreža od preko 1200 partnera, znači što nacionalnih centara kao što smo mi, ali i lokalnih organizacija koje zaista na terenu rade sa mladima i pružaju konkretne informacije, savjetovanje i podršku mladima koji žele ići na nekakve vrste mobilnosti. Mi u Hrvatskoj trenutno imamo 17 organizacija, to su uglavnom infocentri, klubovi za mlade koji onda nam pomažu da dođemo stvarno do svih mladih u Hrvatskoj, da im objasnimo koje su njihove mogućnosti za mobilnost i da ih pružamo im potporu u tome. Također informiramo i organizacije i klubove za mlade o tome koje su sve mogućnosti za njih otvorene, znači koji sve nekakvi europski programi, osim Erasmus Plusa, postoji još cijeli niz različitih programa koje oni mogu se prijavljivati svoje projekte, dobiti financijsku pomoć. Trudimo se i mlade aktivno uključiti u društvo kroz različite oblike njihovog djelovanja, kroz različite susrete sa donositeljima odluka i slično. I imamo jako velik u stvari broj alata koje koristimo, uglavnom nekakvih online alata i slično, kao što je ova volonterska platforma koju sam vam pokazala, ali najzanimljiviji, znači naš glavni alat, glavni portal je Europski portal za mlade, gdje se može stvarno naći veliki broj informacija o mogućnostima za mobilnost mladih, znači bilo da se radi o volontiranju, o radu, nekakvim stručnim praksama, internshipu ili slično, o tome kako se uključiti u nekakve projekte kojima mladi postaju aktivni u društvu, o programima u kulturi, programima koji su vezani uz zdravlje, ali čista nekakva putovanja i zabave i slično. Kao što sam rekla, veliki broj iskustava mladih koji su bili na takvim projektima i programima, velik broj događaja na koje mlade zovemo da mogu sudjelovati i slično. I onaj zadnji dio slagalice kojim se mi bavimo su projekti u području znanosti.
Tu imamo velik program koji je također započeo 2014. godine, program Obzor 2020, odnosno Horizon. To je program Europske unije za istraživanje i inovacije, koji također u jednoj svojoj aktivnosti nudi mogućnosti za mobilnost znanstvenika i znanstvenog osoblja. I tu imamo potpornu mrežu EURAXESS, o kojoj ću onda reći na sljedećem slajdu. Znači, unutar ovog programa Obzor postoji ta akcija koja se zove Marie Sklodowska-Curie akcije, koje omogućuju istraživačima mobilnost, znači da sudjeluju u nekakvim istraživačkim grupama ili nekakvim projektima koji pomažu razvoju njihove karijeri. Financiraju se istraživanja u principu u svim granama znanosti i svim područjima istraživanja, znači nema nikakvih ograničenja. Nude se jasno bespovratna sredstva istraživačima u svim njihovim fazama karijere, znači bilo da su tek na početku, da su doktorirali ili su već imaju nekakvo bogato iskustvo u istraživanju. U stvari je cilj poticanje nekakve međunarodne, međusektorske, međudisciplinarne mobilnosti. Navela sam nekoliko primjera mogućih mobilnosti u tom području. Neki od tih natječaja su trenutno i otvoreni, na primjer individualne stipendije koje se nude istraživačima koji već imaju doktorat u trajanju do 2 godine ili recimo razmjena osoblja do 12 mjeseci, doktorski studij u trajanju do 3 godine i sl. I u području znanosti također imamo potpornu mrežu, dakle EURAXESS centar, namijenjen povećanju, olakšavanju mobilnosti istraživača, bilo da se radi o stranim istraživačima koji dolaze u Hrvatsku ili našim znanstvenicima koji odlaze ili žele ostvariti karijeru u drugim državama. Dakle, EURAXESS centar pruža administrativno pravnu pomoć, znači sve one nekakva pitanja vize, boravešnih dozvola, smještaja, zdravstvenog, mirovinskog osiguranja dok su recimo na mobilnosti ili po povratku natrag, a također pomaže i hrvatskim znanstvenim organizacijama prilikom zapošljavanja takvih stranih istraživača kako bi se privukao čim više nekakav vrhunski znanstveni kadar sa drugih sveučilišta. Također EURAXESS kao i ove druge sve nekakve mreže koje sam spomenula ne nudi neku izravnu mogućnost financiranja, već samo tu savjetodavnu i pravnu pomoć i moramo napomenuti da njihova mišljenja u stvari nisu pravno obvezujuća, nego su samo kao potpora, znači morate svejedno provjeriti negdje, ali veliku pomoć stvarno nude kroz različite alate koje imaju. Glavni alat koji oni pak koriste je EURAXESS portal, koji će se, ovako dok ga vidite još par mjeseci od ljeta će krenuti novi portal gdje se onda objavljuju i mogućnosti za zapošljavanje naših i stranih istraživača u Hrvatskoj, različiti savjeti o karijeri, različiti savjeti o tome, znači ove svim uslugama koje sam navela prije što se tiče smještaja, što se tiče njihovih prava i slično. Ja sam pokušala maksimalno skratiti ovo da vas ne zatrpam sve previše, vjerujem da vam je jako puno informacija ima i zaista ima jako puno informacija, zaista ima jako puno mogućnosti za mobilnost. Zato sam navela, znači, kao glavni izvor informacija našu web stranicu. Uvijek nam se možete obratiti na naš mail, stvarno kolege su tu da vam pomognu da na bilo kakvo pitanje možete uvijek dobiti odgovor kod nas. Dakle, iako mi ne provodimo te mobilnosti kao što sam navela, ali stvarno pružamo bilo kakvu pomoć i savjete i organizacijama koje se žele prijavljivati, ali i pojedincima ako nam se jave, svima ćemo pomoći. Dakle, imamo cijeli niz u različitim područjima, znači kao što ste vidjeli svaki dio obrazovanja koji imamo pokriva nekakva mreža, neka inicijativa koja služi kao potpora. Eto, javite nam se slobodno, tu smo za bilo kakve informacije i jasno ako imate sad bilo kakvih pitanja, tu smo. I gore smo na štandu, jasno, posjetite nas, ima nekoliko kolegica gore koje su spremne za vaše pitanja. Toliko od mene.